Dobar dan i dobrodošli u Anđeosku kuhinju. Za današnje kulinarsko druženje pripremit ćemo savijaču s 5 vrsta sireva. Prvo ćemo usitniti gaudu, edamer i meki sir. U smjesu ćemo još dodati kiselo vrhnje, svježi sir, sir ribanac, peršinov list i jaja. Smjesa od sira je gotova. Klarun kore za savijače premažemo sa vrhnjem i uljem, napunimo smjesom i zarolamo.
Savijaču smo zarolali, premažemo je sa kiselim vrhnjem i stavljamo u Electroluxovu pečnicu na pečenje sa vrućim zrakom oko pola sata. Savijača s 5 sireva je gotova i možemo je servirati. Došli smo do kraja današnjeg kulinarskog druženja. Savijača s 5 vrsta sireva je gotova. Anđelska kuhinja želi vam dobar tek.